Jeste li umorni od vašeg dosadnog i slabo plaćenog posla ili imate problema čak i s pronalaženjem posla? Dobrodošli na moju web stranicu. Htio bih vam objasniti kako sam postao financijski neovisan. Ja sam sada u mogućnosti putovati oko svijeta, ulagati u nekretnine i stvarno kupiti bilo koji auto koji želim. Preselio sam u inozemstvo i sad radim jedino ono u čemu stvarno uživam. Želim vam reći kako sam postao bogat i kako i vi ili bilo tko drugi može učiniti istu stvar. I sve to radim besplatno. Nema prijave. Nema registracije. Nema skrivenih troškova i naknada. To je točno. Samo želim podijeliti svoje znanje s drugima. Ja sam radio u bankarskoj industriji dugi niz godina. Moj posao je bio u analitičkom odjelu. Banke su zarađivale milijune, a ja sam bio pod jakim stresom nemajući vremena za bilo što. Srećom, u tom trenutku, moj je kolega napustio svoj posao, a prije nego što je to učinio, objasnio mi je kako zarađuje više od 200 eura dnevno na internetu. Način koji ću sada opisati je zapravo vrlo jednostavan. Može ga koristiti bilo tko, a sve što trebate je internet veza. Možete početi danas i zaraditi više novca na kraju ovog mjeseca nego što ste ikad zaradili u svom poslu. Samo nastavite čitati ovaj vodič u nastavku, a ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno ostavite komentar na dnu ili mi napišite e-mail.